Prosječan SUV je zamka od $10.000 godišnje u radionici, ali postoji 15 inženjerskih monolita koji ignoriraju zastarjelost. Dok vam tržište prodaje krhke zaslone, ove kraljice pouzdanosti preživljavaju desetljeća zlostavljanja uz jedva jednu zamjenu ulja. To su strojevi dizajnirani da prijeđu 500.000 kilometara bez jedne mehaničke pritužbe. Danas izlažemo kotrljajuće utvrde za koje brendovi preferiraju da ih ne uspoređujete. Jer jednom kada ih kupite, nikada više nećete trebati drugu. Počnimo. Mjesto 15. Mazda CX-5. Počinjemo na broju 15 s Mazdom CX-5, japanskim SUV-om, koji predstavlja inženjering usmjeren na učinkovitost i dokazanu izdržljivost. Motor Skyactiv od 2 litre proizvodi 187 konjskih snaga s tehnologijom visoke kompresije koja maksimizira učinkovitost bez žrtvovanja pouzdanosti. Automatski mjenjač sa 6 brzina je pouzdan i učinkovit, postižući potrošnju od 13 do 15 km po litri u mješovitoj uporabi. Neovisni ovjes na sva 4 kotača pruža sportsku upravljivost s izvrsnom stabilnošću koja iznenađuje u SUV-u ove veličine. Unutrašnjost ima materijale vrhunske kvalitete s ergonomskim dizajnom i intuitivnom tehnologijom infozabave jednostavnom za korištenje. Cijena se kreće između $25 i $30.000, ovisno o opremi. Pouzdanost CX-5 modela dokazana je od strane Consumer Reports s dosljedno visokim ocjenama. Vlasnici premašuju 200.000 km uz osnovno rutinsko održavanje. Motor Skyactiv je inženjering učinkovitosti i izdržljivosti, bez kompliciranih turbopunjača koji bi mogli otkazati. To je jednostavna mehanika s atmosferskim motorom koji se može popraviti u bilo kojoj kompetentnoj radionici. Rezervni dijelovi za Mazdu su dostupni, a troškovi održavanja su predvidljivi i niski. Osiguranje je ekonomično zahvaljujući visokim sigurnosnim ocjenama instituta. Savršen je za obitelji i vozače koji cijene japansku pouzdanost, atraktivan dizajn i zabavnu vožnju bez žrtvovanja praktičnosti. Mjesto 14. Lexus RX. Lexus RX je luksuznije SUV koji kombinira eleganciju Lexusa s dokazanom legendarnom Toyotinom pouzdanošću. Motor V6 od 3,5 litara proizvodi 295 konjskih snaga s karakterističnom glatkoćom. Automatski mjenjač s 8 brzina je uglađen i izdržljiv bez dokumentiranih problema. Unutrašnjost je istinski luksuz s kvalitetnom kožom, odabranim vrhunskim materijalima i funkcionalnom naprednom tehnologijom. Zvučna izolacija je izvrsna, stvarajući tihu kabinu usporedivu s njemačkim luksuznim limuzinama. Cijena se kreće između $40 i $50.000. RX drži svoju vrijednost bolje od bilo kojeg luksuznog SUV-a na tržištu s minimalnom amortizacijom. Vlasnici premašuju 300.000 km bez skupih velikih popravaka. Motor i mjenjač su Toyotin inženjering dokazan desetljećima u milijunima vozila koja savršeno funkcioniraju. Održavanje je skupo, ali predvidljivo bez iznenađenja. Rezervni dijelovi su dostupni, a servisna mreža Lexusa pruža vrhunsku uslugu korisnicima. Vrijednost preprodaje je iznimna, zadržavajući cijenu godinama kasnije. Savršen je za one koji traže luksuz bez žrtvovanja pouzdanosti, SUV koji traje čitave generacije. Mjesto 13. Acura MDX. Acura MDX je luksuzni SUV koji savršeno predstavlja Hondinu pouzdanost sa Acurinom profinjenošću. Motor V6 od 3,5 litara ili turbomotor od 3 litre proizvodi do 350 konjskih snaga. Automatski mjenjač s 9 ili 10 brzina je uglađen i precizan bez problema. Sustav SH, a dvojno VD, je napredni pogon na sve kotače koji individualno distribuira okretni moment na kotače, poboljšavajući dinamičku upravljivost i izvrsnu stabilnost. Unutrašnjost je prostrana za 7 putnika udobno, s kvalitetnim materijalima i kompletnom tehnologijom. Cijena se kreće između $45 i $55.000.
MDX kombinira Hondinu pouzdanost s luksuzom Ature, čineći savršenu kombinaciju. Vlasnici premašuju 250.000 km uz osnovno održavanje. Motor i mjenjač su solidan i dokazan Hondin inženjering. Rezervni dijelovi su dostupni, a troškovi održavanja su razumni u usporedbi s njemačkim modelima. Vrijednost preprodaje je izvrsna uz umjerenu amortizaciju. Savršen je za velike obitelji koje trebaju prostor, udobnost, pouzdanost i naprednu tehnologiju. Mjesto 12. Toyota Highlander. Toyota Highlander je obiteljski SUV koji predstavlja Toyotinu pouzdanost za moderne obitelji. Motor V6 od 3,5 litara ili četverocilindrični hibridni motor u hibridnoj verziji proizvodi 243 kombinirane konjske snage. CVT ili ECVT mjenjač je pouzdan i učinkovit bez dokumentiranih problema. Pogon na sve kotače dostupan je u svim verzijama. Unutrašnjost je prostrana za 8 putnika s izdržljivim materijalima i kompletnom tehnologijom Toyota Safety Sense. Cijena se kreće između 35 i 45 tisuća dolara. Highlander je Toyotina pouzdanost za obitelji. Vlasnici premašuju 300.000 km bez skupih većih problema. Motor i mjenjač su praktički neuništivi uz predvidljivo osnovno održavanje. Toyotini rezervni dijelovi dostupni su svuda i svaki mehaničar može raditi na njemu. Hibridna verzija nudi iznimnu učinkovitost postizanjem 15 do 18 km po litri. Vrijednost preprodaje je izvrsna, zadržavajući cijenu godinama. Savršen je za velike obitelji koje cijene prostor, pouzdanost i izdržljivost dokazanu desetljećima. Mjesto 11. Honda Pilot. Honda Pilot je obiteljski SUV s motorom V6 od 3,5 litara koji proizvodi 280 konjskih snaga. Automatski mjenjač s 9 brzina je pouzdan. Pogon na sve kotače dostupan je u svim verzijama. Sustav upravljanja varijabilnim cilindrima VCM deaktivira cilindre radi poboljšanja učinkovitosti. Unutrašnjost je prostrana za 8 putnika s svestranom konfiguracijom, kvalitetnim materijalima i kompletnom tehnologijom Honda Sensing. Cijena se kreće između 35 i 42 tisuće dolara. Pilot je Hondina pouzdanost za obitelji. Vlasnici premašuju 250.000 km samo uz rutinsko održavanje. Hondin motor V6 je legendaran po izdržljivosti, a mjenjač je solidan. VCM radi savršeno štedeći gorivo bez ugrožavanja pouzdanosti. Hondini rezervni dijelovi su pristupačni i dostupni. Troškovi održavanja su niski. Vrijednost preprodaje je visoka. Savršen je za obitelji koje trebaju prostor, svestranost, dokazanu japansku pouzdanost i naprednu sigurnosnu tehnologiju. Mjesto 10. Subaru Outback. Subaru Outback je SUV karavan koji je praktički izumio segment crossovera u 90. godinama, kombinirajući udobnost limuzine s terenskim sposobnostima. Turbomotor od 2,4 litre proizvodi 260 konjskih snaga. Karakteristični Subaruov Boxer motor pruža impresivnu stabilnost u zavojima i na teškim terenima. Simetrični pogon na sve kotače dolazi u svim verzijama bez iznimke. CVT mjenjač je pouzdan. Unutrašnjost je prostrana s kvalitetnim materijalima i naprednom sigurnosnom tehnologijom EyeSight. Cijena se kreće između 30 i 38 tisuća dolara. Outback modeli premašuju 200, 300 pa čak i 400 tisuća kilometara samo uz osnovno održavanje. Mehaničari to znaju. Outback gotovo nikada ne posjećuje radionicu. Osiguravajuća društva ga obožavaju zbog najboljih sigurnosnih ocjena, što znači jeftinije osiguranje. Boxer motor ima dokazanu izdržljivost. Pogon na sve kotače je stvaran, a ne opcionalan kao kod konkurencije. Godina 2020. je najuravnoteženija s tehnologijom, sigurnošću i razumnom cijenom. To je pametna investicija. Kupite ga jednom i prati vas cijeli život. Ne vrišti luksuz, vrišti nešto važnije. Ne smetam i vodim te kamo god želiš. U svijetu punom automobila od kartona, to vrijedi zlata. Mjesto 9. Toyota 4 Runner. Toyota 400 Runner je pravi terenski S,
UV s ljestvičastom šasijom i izvornom konstrukcijom kamiona. Motor V6 od 4 litre ili motor V8 od 4,7 litara u ranijim verzijama proizvodi 270 konjskih snaga. Automatski mjenjač s 5 brzina je pouzdan. 4x4 pogon s reduktorom pruža ekstremne off-road sposobnosti. Neovisni ovjes sprijeda i kruta osovina straga pružaju izvrsnu artikulaciju. Unutrašnjost je funkcionalna i izdržljiva s otpornim materijalima i osnovnom tehnologijom. Cijena se kreće između $40 i $50.000. 400 Runner je neuništiva legenda. Vlasnici premašuju 300, 400 pa čak i 500.000 km s originalnim motorom i netaknutim mjenjačem uz osnovno održavanje. Toyotin V6 motor je praktički besmrtan. Konzervativan dizajn s dokazanom tehnologijom koja se ne mijenja radikalno svake godine rezultat je ekstremne pouzdanosti. Vrijednost preprodaje je iznimna. 10 godina star 400 Runner vrijedi više od polovice originalne cijene. Tržište rabljenih je vrlo traženo. Savršen je za avanturiste koji trebaju ozbiljan terenac i obitelji koje cijene izdržljivost i mehaničku jednostavnost nad najnovijom tehnologijom. Mjesto 8. Lexus GX. Lexus GX je luksuzni terenski SUV temeljen na Toyota Land Cruiser Prado s ljestvičastom šasijom i robustnom konstrukcijom. Novi V6 Twin Turbo motor od 3,4 litre ili V8 od 4,6 litara u prethodnim generacijama proizvodi 300 konjskih snaga. Automatski mjenjač s 10 brzina je pouzdan. 4x4 pogon s reduktorom pruža ozbiljne off-road sposobnosti. Unutrašnjost je istinski luksuz s kožom, vrhunskim materijalima i naprednom tehnologijom. Zvučna izolacija je izvrsna. Cijena se kreće između $60 i $70.000. GX kombinira luksuz Lexusa s pouzdanošću Toyote na terenu. Vlasnici premašuju 250 do 300.000 km bez problema. Motor i mjenjač su Toyotin Engineering dokazan u ekstremnim uvjetima. Održavanje je predvidljivo, skupo, ali bez iznenađenja. Rezervni dijelovi su dostupni, a servisna mreža Lexusa je izvrsna. Vrijednost preprodaje je visoka, zadržavajući cijenu godinama. Savršen je za one koji traže luksuz sa stvarnim off-road sposobnostima i legendarnom Toyotinom pouzdanošću. To je SUV koji traje generacijama. Stigli smo do polovice popisa 15 SUV-ova koji se nikada ne kvare. Sljedećih 7 uključuju apsolutne legende, svjetske ikone dokazane ekstremne pouzdanosti. To su SUV-ovi s milijunima prodanih jedinica tijekom desetljeća koji dokazuju svoju nesalomljivu izdržljivost. Otkrit ćete točno zašto ova specifična vozila predstavljaju pametne investicije, gdje kupite jednom i vozite zauvijek uz dokazan japanski inženjering, mehaničku jednostavnost i izdržljivost dokazanu u ekstremnim uvjetima. Nastavljamo. Mjesto 7. Honda CR-V. Honda CR-V je omiljeni kompaktni SUV publike i krunski dragulj Honde od 1995. To je primjer pouzdanosti, praktičnosti i izdržljivosti koji održava svoju reputaciju tijekom gotovo 3 desetljeća. Motor od 2 litra s Atkinsonovim ciklusom u hibridnoj verziji u kombinaciji s električnim motorom proizvodi 204 kombinirane konjske snage. CVT mjenjač je uglađen i odzivan. Potrošnja je spektakularna, postižući 16 do 19 km po litri. Pogon na sve kotače je dostupan. Unutrašnjost je prostrana s kvalitetnim materijalima i potpunom Honda Sensing tehnologijom. Cijena se kreće između $28 i $36.000. CR-V je oborio rekorde prodaje u 2024. učvrstivši se kao najuspješniji model marke. Motor i mjenjač su besprijekorni, prava japanska inženjerija s čistom poviješću. Consumer Reports i Repair Pal daju mu gotovo savršene ocjene za pouzdanost, nadmašujući konkurente poput RAV4 i CX-5. Vlasnici na forumima se ne žale, nema oštećenih mjenjača niti izgorjelih motora. Jednostavno radi i stvara vjernost za cijeli život.
Honda je znala evoluirati bez gubljenja svoje esencije. Hibridni CR-V postao je najprodavaniji hibrid u Sjedinjenim Državama u 2023. Uglađen je, odzivan i sa spektakularnom potrošnjom. CR-V je nadmašio RAV4 u prodaji. Razlika je mala, ali simbolična, jer dokazuje da je Honda postigla nemoguće, skinula kralja s prijestolja. I to nije bilo marketingom, već stvarnim rezultatima. Vlasnici to jasno kažu, ne traži ništa neobično, vozi vas kamo god želite i ne kvari se. Godinu za godinom vjerujete mu kao obitelji. Savršen je za kupiti jednom i voziti zauvijek. Izdržljiv, siguran, ekonomičan i uistinu pouzdan. Mjesto 6. Toyota RAV4. Toyota RAV4 je SUV koji je osvojio ulice svijeta i srca milijuna vozača koji traže nešto što uistinu traje. To je poput japanskog čelika blagoslovljenog od bogova pouzdanosti. Toyota je pogodila pravu formulu. Ljudi ne traže komplicirane automobile, niti impresivne velike zaslone. Ljudi traže vozilo koje radi, koje ne zakazuje i koje vam ne stvara sjede vlasi svaki put kad ga upalite. RAV4 je upravo to. SUV jednostavan za vožnju, čvrst i s podvozjem poput stijene. Motor od 2.5 litara s 4 cilindra nije ništa egzotično niti moderno, ali je učinkovit i izdržljiv. Toyota vam ne pokušava prodati maglu s ovim SUV-om, govori vam istinu. Možda neće biti najuzbudljiviji, ali će vam trajati cijeli život. I to savršeno ispunjava. Postoje stvarna svjedočanstva vlasnika koji pričaju da njihovi RAV4 već imaju više od 500.000 km i dalje voze bez većih popravaka. Da, 500.000 kilometara s istim motorom, istim mjenjačem i bez glavobolja. To ne postiže bilo koji SUV. Pogon na sve kotače je dostupan, a hibridna verzija nudi iznimnu učinkovitost. Cijena se kreće između 28 i 38.000 dolara. RAV4 održava svoju vrijednost poput zlata. Rabljeni RAV4 od prije 10 godina i dalje se prodaje vrlo skupo, jer ljudi znaju da je i dalje tank. Dok druge marke gube polovicu svoje vrijednosti pri izlasku iz salona, RAV4 je sušta suprotnost. Čini se kao investicija. Osiguranje je ekonomično zahvaljujući vrlo visokim sigurnosnim ocjenama. U usporedbi s Jeepom Cherokee ili Fordom Escape, košta vas manje u održavanju, popravcima i osiguranju. Mnogi misle da je skup na početku, ali tajna je u onome što dolazi poslije. Neće tražiti ništa skupo, ni mjenjač, ni motor, ni elektroničke probleme. Dobro održavan RAV4 je praktički vječan. To objašnjava zašto Toyota i dalje prodaje više od 1 milijun jedinica godišnje diljem svijeta. Kada automobil radi, ne treba mu reklama. Vlasnici obavljaju posao preporučivanja marke. To je jamstvo na kotačima kao kupnja dugoročne štedne obveznice. Kupite ga jednom i zauvijek zaboravite na radionicu. Mjesto 5. Subaru Forester. Subaru Forester je kompaktni SUV koji je praktički otporan na sve. Consumer Reports dao mu je ocjenu pouzdanosti 98 od 100. Slušajte dobro, 98. To je najbliže savršenstvu što ćete vidjeti u automobilskoj industriji. Rezultat koji ostavlja daleko iza sebe mnoge marke koje su puna usta priče o izdržljivosti. Razgovarajmo o temi koja izaziva kontroverze. Subaru mjenjači. Prije desetljeća bilo je problema s CVT kutijama. Mnogi vlasnici su se žalili i to je obilježilo marku na neko vrijeme, ali istina je da je Subaru slušao, učio i ispravio. Danas su ti mjenjači potpuno drugačiji, jači, precizniji i dugovječniji. Ključ je u tome što Subaru preporučuje zamjenu tekućine u mjenjaču svakih 50.000 km, iako neki vlasnici to rastežu do 90.000. Ako održavate kako treba, taj mjenjač će vam trajati godinama bez da išta traži. Vlasnici koji danas imaju Forestere s više od 300.000 km imaju netaknute mjenjače. Boxer motor od 2.5 litara s 4 cilindra je mehanički dragulj koji zaslužuje poštovanje. Proizvodi 182 konjske snage. Zahvaljujući svom horizontalnom dizajnu s nasuprotnim cilindrima, težište automobila je niže,
što poboljšava stabilnost i prijanjanje. Dok se drugi SUV-ovi naginju u zavojima, Forester se lijepi za asfalt kao da je sportski automobil. I kao da to nije dovoljno, Subaru vam daje pogon na sve kotače serijski čak i u početnim verzijama. Ne morate plaćati $1000 dodatnih niti prelaziti na najvišu verziju. Od najosnovnijeg, svi Foresteri dolaze s pogonom na sve kotače i vrlo kompletnim sigurnosnim paketom. To je razumijevanje kupca. To je proizvodnja automobila misleći na ljude, a ne na marketing. To objašnjava zašto se Forester održava među prvim mjestima pouzdanosti godinu za godinom. Više od dizajna ili zaslona, važno je da vas ne ostavi na cjedilu, da ne zakazuje i da vas prati desetljećima. Cijena se kreće između $30 i $35.000. Subaru Forester je pametna odluka, SUV koji ne treba glumiti, koji jednostavno ispunjava zadatak. Japanski je pouzdan i ima povijest koju nijedna marka ne može poreći. Jedan je od rijetkih koje još uvijek možete kupiti zatvorenih očiju. To je sigurna i provjerena investicija. Mjesto 4. Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe je teškaš koji je zaslužio svoje mjesto trudom i konkretnim rezultatima. To je SUV koji je zauvijek promijenio povijest Hyundaia. Prije nekoliko godina nitko nije ozbiljno shvaćao Hyundai. Mnogi su ga vidjeli kao ekonomičnu marku osnovnih automobila, ali to je potpuno ostalo iza nas. Danas se Santa Fe ravnopravno natječe s divovima poput Toyote, Honde i Mazde, s mješavinom odvažnog dizajna, učinkovitosti i nadasve pouzdanosti koja je iznenadila cijeli svijet. Dizajn privlači pažnju. Drugačiji je, moderan i s karakterom. Nije još jedan generički SUV. Ali ono što ga uistinu stavlja na ovu listu nije njegov izgled, već njegova provjerena izdržljivost. Vlasnici Santa Fea postižu više od 300.000 prijeđenih kilometara, s malo više od osnovnog održavanja, zamjene ulja, kočnica i guma. Nema oštećenih mjenjača, niti motora koji cure, niti elektroničkih zaslona koji umiru prije prve godine. I ovdje dolazi točka koja mi se najviše sviđa, jamstvo marke. Hyundai nudi jamstvo od 10 godina ili 100.000 milja za pogonski sklop. Nijedna druga marka na ovoj listi ne daje toliko. To znači da ako se dogodi nešto ozbiljno s motorom ili mjenjačem, nećete morati platiti niti jedan pezo. Za starije vozače koji traže mir i ne žele se raspravljati s radionicom, ovo je u osnovi polica duševnog mira uključena u cijenu. Motor također odrađuje svoj dio. Santa Fe pokreće blok od 2.5 litara sa 190 konjskih snaga. Možda nije najsnažniji u segmentu, ali je jedan od najpouzdanijih. Ako tražite još veću uštedu, postoji plug-in hibridna verzija koja kombinira performanse s učinkovitošću. To je SUV koji vam daje slobodu izbora bez kompliciranja života. Godine 2018. i 2020 druga najviše su preporučene kako od strane mehaničara, tako i od samih vlasnika. Model iz 2018. označio je početak nove ere za Hyundai s novim dizajnom, boljim materijalima i primjetnim poboljšanjem sigurnosti. 2022. odvela je sve to dalje osvojivši nekoliko međunarodnih nagrada za pouzdanost i performanse. Cijena se kreće između $28 i $38.000. Santa Fe je i dalje podcijenjen. Mnogi ga ni ne gledaju jer idu prema tradicionalnijim markama, ali to ide u vašu korist. Možete nabaviti Santa Fe u izvrsnom stanju za manje novca s boljom opremom i provjerenom kvalitetom. Vrijednost preprodaje i dalje raste, a osiguranja su jeftinija nego kod rivala poput Jeepa ili Volkswagena. To se prevodi u kompletan, uravnotežen, pouzdan SUV jednostavan za održavanje. Ako tražite SUV koji kombinira pristupačnost, sigurnost i stvarnu izdržljivost, prestanite uvijek gledati iste marke i dajte priliku Santa Feu. Dok ga mnogi podcjenjuju, drugi već uživaju u njemu bez odlaska u radionicu. Mjesto 3. Lexus NX. Lexus NX je luksuzni kompaktni SUV temeljen na Toyoti RAV4 s kojom dijeli platformu.
turbomotor s 4 cilindra od 2,4 litra ili hibridna verzija proizvodi 239 kombiniranih konjskih snaga. Automatski mijenjač s 8 brzina ili CVT u hibridu je pouzdan. Pogon na sve kotače dostupan je u svim verzijama. Unutrašnjost je pravi luksuz s kožom, vrhunskim materijalima i naprednom tehnologijom. Zvučna izolacija je izvrsna, stvarajući tihu kabinu. Cijena se kreće između 38 i 48 tisuća dolara. NX savršeno kombinira luksuz Lexusa s pouzdanošću Toyote. Vlasnici premašuju 200.000 km bez problema. Motor i mjenjač su provjerena Toyotina inženjerija. Održavanje je predvidljivo, skupo u usporedbi s onima koji nisu premium, ali bez neugodnih iznenađenja. Rezervni dijelovi su dostupni, a servisna mreža Lexusa je izvrsna. Vrijednost preprodaje je visoka, održavajući cijenu bolje od njemačkih modela. Savršen je za one koji traže kompaktni luksuz s japanskom pouzdanošću, naprednom tehnologijom i bez brige o dugoročnoj izdržljivosti. Mjesto 2. Toyota Land Cruiser. Toyota Land Cruiser je neuništiva legenda, apsolutni terenski SUV s ljestvičastom šasijom i najrobusnijom konstrukcijom u industriji. Novi V6 Twin Turbo motor od 3,4 litra ili V8 od 4,5 litara u prethodnim generacijama proizvodi 380 konjskih snaga. Automatski mjenjač s 10 brzina je pouzdan. Pogon 4x4 s reduktorom i blokadom diferencijala pruža ekstremne off-road sposobnosti. Adaptivni ovjes poboljšava udobnost. Unutrašnjost je prostrana i luksuzna s vrhunskim materijalima i naprednom tehnologijom. Cijena se kreće između 80 i 100 tisuća dolara. Land Cruiser ima milijune jedinica koje savršeno rade desetljećima u ratnim zonama, pustinjama, džunglama i planinama u najekstremnijim zamislivim uvjetima. Vlasnici premašuju 500.000 km s netaknutim originalnim motorom i mjenjačem uz osnovno održavanje. To je Toyotina inženjerija provjerena u ekstremnim uvjetima. Konzervativni dizajn koji se malo mijenja svake generacije rezultat je legendarne pouzdanosti. Vrijednost preprodaje je iznimna. 20 godina star Land Cruiser vrijedi više od polovice originalne cijene. Međunarodno tržište je željeno. Savršen je za ekstremne avanturiste kojima je potrebna apsolutna pouzdanost i obitelji koje cijene izdržljivost koja prelazi s generacije na generaciju. To je SUV koji kupujete i ostavljate u nasljeđe djeci i unucima. To je dugoročna obiteljska investicija. Mjesto 1. Honda CR-V Hybrid. I stigli smo do apsolutnog broja 1, neprikosnovenog prvaka. Honda CR-V Hybrid, najprodavaniji hibridni SUV u Sjedinjenim Državama u 2023. Motor od 2 litra s Atkinsonovim ciklusom u kombinaciji s električnim motorom proizvodi 204 kombinirane konjske snage. ECVT mjenjač je pouzdan i učinkovit. Potrošnja je spektakularna, postižući 16 do 19 km po litri u gradu i na cesti. Pogon na sve kotače dostupan je u svim verzijama. Unutrašnjost je prostrana s kvalitetnim materijalima i potpunom Honda Sensing tehnologijom. Cijena se kreće između 32 i 40 tisuća dolara. CR-V hibrid je dostižno savršenstvo. Kombinira učinkovitost hibrida s pouzdanošću Honde i legendarnom izdržljivošću u kompletnom paketu. Vlasnici premašuju 250.000 km bez problema s baterijom, električnim motorom, motorom s unutarnjim izgaranjem i mjenjačem koji rade savršeno. Hondin hibridni sustav najpouzdaniji je na tržištu bez složenih problema drugih hibridnih marki. Consumer Reports daje mu savršenu ocjenu za pouzdanost, nadmašujući sve konkurente u segmentu. Održavanje je slično benzinskom CR-V-u bez značajnih dodatnih troškova. Baterija je zajamčena 8 godina ili 160.000 km. Hondini rezervni dijelovi dostupni su uz razumne cijene. Vrijednost preprodaje je iznimna. Hondini hibridi održavaju svoju vrijednost bolje od bilo kojeg hibrida na tržištu. Savršen je za one koji traže učinkovitost bez žrtvovanja pouzdanosti, izdržljivosti, prostora, svestranosti, tehnologije i sigurnosti.
To je apsolutni broj 1 jer kupujete jednom i vozite zauvijek. Učinkovit, pouzdan, izdržljiv, siguran i dugoročno ekonomičan. To je najpametnija investicija koju možete napraviti u segmentu trenutnih hibridnih SUV-ova.